Prijatelji, dragi narode Božji, hvaljeni si Marija. Evo, sad smo ipak na kraju ove crkvene godine. Završavamo jedno razdoblje, jedno vremensko razdoblje čitanja, razmišljanja. Bilo je svega ove godine, i patnje, i suza, i radosti, i rađanja, i umiranja. Ali evo ipak, danas ćemo se susresti u ovim razmišljanjama. Onome čiji je svijet i onome koji je jedini kralj bez krune, krvavi kralj, u svojoj krvi je postao kralj. I kraljevstvo njegovo nije od ovoga svijeta, kako Isus kaže. Organiziruje se utrge na 10.000 metara i ja dođem sa šepavom nogom i odmah odustanem, jer ne mogu toliko trčati. U tom slučaju ja odustajem sam. Ne moraju oni meni reći. Tako i kad dođem pred vječnog suca, znam kuću i kako ću, bez Krista, prema svojim dobrim djelima. Ako su slaba, šepava, u ljubavi prema bližnjemu, ja ću sam odustati. Odustajem, ne vi, nisam ja da idem tebi kad nisam bio s tobom dok sam živio. To je važno znati. Tko sluša ove naše propovjedi ili tko sluša i ne sluša, da li ima od toga koristi, sami presudite. Neki kažu, ništa od toga, mi to malo poslušamo, idemo dalje svojim putem, svojim životom, svojim načinom života. Vi znate da imate kraljice športa, kraljice vinograda, kraljica Slavonije, kraljica nogometa, kraljica ledenjaka, kraljica vilenjaka, kraljica kukuruza i žita, kraljica čistoće, toga nema. Kraljica odjeće, kraljica adventa, ruganje, ismijavanje, ponižavanje, od toga treba postiti, od tih kraljica. Etiketa. Mi lijepimo svakakve etikete na naše bližnje. Svi su blatni osim mene. Svi su crveni osim mene. Svim nečemu šepaju osim mene. Ja ispravan. Bože, kako je moguće da ja u nečemu ne šepam? Ja je ušepam. Ima nešto čega mi se uopće ne sjetim u ispovjedi. Ruganje, prijezir, ponižavanje. Toga ima našim stalnišima i u svim zvanjima, pa i među nama svećenicima. Treba se malo ispitati prije nego uzmemo kalež u svoje ruke. Prije nego sjednemo u klupu prije mise. Prije nego ulazim u crkvu. Ti si kralj. Da, ali moje kraljevstvo nije od ovog svijeta. Isus govori zanimljivo da nije od ovoga svijeta. Šta onda? Za čega se mi spremamo? Da mi tu živimo, samo smo tu u boli. Sve činimo da što dulje budemo na zemlji, da nam ovdje dobro bude i da što dulje živimo. Kako onda razumjeti Krista koji kaže da njegovo kraljevstvo nije od ovog svijeta? Teško, jako teško. Zatvorenik i upravitelj, njegov prvi tron su jaslice. Dakle, on ima jaslice. A mi šta imamo mi u crkvi? Pa nakitimo crkvu, ne možeš prepoznat da je to Isus. A posljednji tron mu je križ. Taj kralj je izdao samo jedan zakon. Ljubite jedan drugog kao što sam ja ljubio vas. Ma nema puno, svako je nepismen može naučiti. Moramo početi od onoga što vrijedi i što se uklapa u današnji blagdan Krista kralja. A što je to što vrijedi? Poruka Svete Maravilja od Isusa. Mi karmelićanke nismo ovdje da bismo živjeli lagodno, ma to je ono. Nego da nasljedujemo Krista Isusa i da zbog njega pretrpimo sve što nam se udostoji poslati. Dakle, one su počašćene, kao što je Majstorović bio počašćen, molio milost mučeništva i nije ga dobio. Ne smijemo dopustiti da trnje koje probada naše srce, probada i Gospodina. Ma to treba čuvati Isusa od trnja. On je previše probodan, previše smo ga ranili, previše ga ranjavamo. Treba nam neko pomoć da ga manje ranjavamo. Naš blaženi ili sveti kardinal Alojzije Stepinac 1942. godine na svetkovini Krista kralja u svojoj glasovitoj propovjedi iznio jasan nauk i stav crkve u poganskom rasizmu. Nakon propovjedi jedna židovka poslala je dopisnicu kardinalu Stepincu u kojoj mu napisala: od srca vam hvala za vaše divne riječi. Dragi Bog neka vas čuva. U nastavku
Stepinac je govorio mnogo toga, ja ću izneti samo jedan mali dio. Kad god se gledamo po svijetu i promatramo zbivanje oko sebe, moramo reći da je sve stvoreno na ovoj zemlji podvrgnuto promjenama. Podvrgnuto je promjenama biljno i ljudsko carstvo. Podvrgnuto je promjenama godišnje doba. Promjenama je svaki nebeski svod i dubine morske. Podvrgnut je promjenama i čovjek. Ili iz zipke kamo ga stavljaju majčinske ruke uči hodati iz dječačke stupa u mladenačku dob, iz mladenačke u muževnu. Da se za kratko vrijeme kao klonuli starac nađe na rubu groba i vrati u pragu iz kojeg je stvoren. Promjenjiva ljudska vlast na zemlji danas strepe pred pojedincima milijuni ljudi, a sutra nema ih više. Ali ima jedna vlast koja ne pozna kraja, koja ne pozna suparnika, koja ne pozna straha, koja ne pozna promjene. To je kraljevska vlast Isusa Krista, Sina Božjega, za kojega veli apostol. Isus Krist jučer i danas, isti uvijek. Tom besmrtnom kralju pjeva danas crkva pjesme Ti Kriste, kralj si vjekova. Svaki je pojedinac od nas ništavilo zemaljsko i takav bi ostao do vijeka da ga Božja ljubav i Božja snaga nije dozvala u život. Što smo kao pojedinci smo slični onome Lazaru u grobu. Ostao bi u svome uništavilu do vijeka da se na njegov grob nije nadvio život svijeta Isus Krist. Rekao, Lazare, iziđi napolje. Svaki je pojedinac od nas ništavilo zemaljsko. I tako ostao bi da nije Krista kralja. O Kriste kralju, kako si nas počastio. Katolička crkva ima odvažnosti da o bližnjoj prošlosti, kao i uvijek i kad je trebalo, digne ovdje svoj glas protiv zakulisnog rada internacionalne masonerije, protiv moralne deprecijacije naše omladine putem plaćene nerijaške štampe, protiv zločina, pobačaja i drugih dirigirani sa strane besavjesnih lovaca za imetkom i užicima. Imala je odvažnosti da kaže mušku riječ u obrani naših hrvatskih nacionalnih prava, čak i okrnjenim glavama. Ali ona bi se iznevjerila svojoj zadaći kad ne bi istom dosljednošću dizala i danas glas za obranu sviju koji se žale na nepravde bez obzira kojoj rasi i narodi pripadaju. Puno je tragičnije da ljudi hladnokrvno prelaze preko onoga što je najljepše u čovjeku, preko onoga što ga čini sličnim Bogu, preko neumre duše i vlastite tuđe. Bože, kako je ta naša neumra duša važna. Jadni smo. Kad duša u čovjeku skače, on živi, on je pun, se raduje. Kad duše nema čovjeka. Postaje leden, hladan. Koliko put sam išao pomazati nekog u bolnici. U najlon ga stavljaju, u vreću crnu. Prije to čovjek hodao, mislio. Možda imao fotelju, kravatu. Imao obitelj, vozio se, plivao, vršio mnoge dužnosti. Sad ništa, ukočen kao led. Svi ćemo tako biti. I šta, takav ću stati pred Krista kralja. I on će stati i reći, ustani, bit će živ, uskrsnut će me. O Isusa, koja je to snaga? Koji je to događaj vjere? Kako bi se mi morali ponašati kad znamo da će se tako nešto s nama dogoditi? Zato se treba boriti. To je jednog borca. Kristofor Kolumbo. Jedan od razloga koji je duboko jednoga Kristofa Kolumba tjerao prema oceanu bila je želja da nove narode privede Kristu. Zamislite, on išao pronaći narode da ih Bogu dovede, a ne da ih porobi, da uzme njihove pare, da uzme njihovo zlato, nego da ih Bogu privede. Hvala ti, Kristofore. Kad su ga nakon njegova povratka zapitali o novim zemljama, opisao je blago i čudesa te nove zemlje ushićenim riječima. No završio je svoj govor riječima Indija, kako je on mislio za Ameriku. Indija je lijepa i bogata, ali najljepši biser Indije je duša Indijca. Eto vidiš. Ne blago. Duša, čovjek. Kaže čovjek dobar ko duša.
Da, to je najljepši biser svakog čovjeka, kojega izgubljenog da nađe, nije se žacao sam Sin Boži Isus Krist da siđe s neba. Da proda ne samo sve što ima, nego da položi svoj vlastiti život na križu, da taj biser čovječju dušu izvadi iz blata grijeha i podigne i spasi. Zato je Krist došao i zato je on naš kralj. Kraljevstvo njegovo nije od ovog svijeta. Katolički muževi, žene, katolički vjernici. Puno se puta dogodi da čovjek ide preko polja i brda, a da ni ne sanja da gazi preko bisera i zlata koje je sakriveno pod nogama. Neznanje, ali to nije tako tragično. Puno je tragičnije da ljudi hladnokrvno prelaze preko ono što je najljepše u čovjeku, preko onoga što ga čini sličnim Bogu, preko neumrle duše i vlastite i tuđe. Neumrle, vječne, ma dušu nam Bože sačuvaj. Tjerajte to neznanje. Neka svi budu svjesni svoga dostojanstva čovjeka. Neka svi budu svjesni svoga kraljevskog poziva i djeteta Božjega napose danas. Kad slavimo blagdan Krista kralja, kralja vjekova, kralja naroda, ali nada sve kralja neumrli ljudskih duša, kojemu slava i čast. Kraljevstvo moje nije od ovog svijeta. Narodna izreka kaže, tko je u milosti kraljevoj, napola je kralj. Jedan od naše kršćanske braće iz novije povijesti crkve, svećenik Isusov pater Robert Mayer, poznati apostol minhenske sirotinje i svih putnika koji su kao kršćani morali trpjeti torturu nacističke diktature, dospio u zatvor i onda u koncentracijski logor. Zapisao je ovo. Kad su me sa mnom zalupila vrata i ja ostao u samici, gdje sam proveo tolike sate, došla su mi suze na oči. I to suze radosnice. Slušajte ovo. Suze radosnice što je zatočen radi Isusa Krista. Što sam dostojan zbog mojega zvanja biti zatvoren i izložen potpuno neizvjesnoj budućnosti. Bio sam uistinu sretan što sam se zbog svoje vjere u zatvoru, što su me uhitili. Dočekao je kraj života i kraj rata. Na svetkovinu Svih sveti 1945. godine, slaveći misu, navijestio je evanđelje o blaženstvima, nakon izgovorene riječi blago progonjenima zbog pravednosti, njihove kraljevstvo nebesko, srušio se mrtav na oltaru. Bog je upravo tog časa pozvao k sebi. Papa Ivan Pavao II, sveti papa, proglasio ga je blaženim 3. svibnja 1987. godine. Za njega je rekao, načelo kojim se pater Rupert ostao vjeran cijelog života glasi Krist središte našeg života. Dragi moji vjernici, draga braćo i sestre, dragi prijatelji, dragi narode hrvatski, nek i nama Krist bude načelo središte našeg života i onda on će nas voditi i upravljati kamo da idemo i kako da idemo. Neka naši koraci budu blagoslovljeni, neka naš početak, odnosno završetak ove godine, bude radostan i krenimo sa molitvom i pouzdanjem iščekujući advent koji će nas ubrzo stići da nastavimo pripravu za rođenje Isusa Krista. Amen, hvaljen Isus i Marija.